Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad. Veliki pozdrav. Zazuhal će u novoj epizodi serije Manet fatalna ljubav biti zatvorena vrata. Uskoro će životom platiti svoja zla. To će se dogoditi u završnici sezone. Ali zlo će se nastaviti. Jer Aziz će biti istaknutiji u novoj sezoni. Zaljubit će se u Seher, a da to nije ni shvatio. I baš kao i Selim, bit će opsjednut njom. I tako će praviti džavolske planove. Da razbije Kirimli porodicu. Ali ćemo opet vidjeti neizmjernu ljubav Seher i Jamana. Jer Seher joj je, sjećajući se nečega, počela davati znakove ozdravljenja. Jamanov veliki trud bio je ključan u pobjedi ove ljubavi. U sljedećim epizodama romantični trenuci će pokucati na vrata Seher i Jamana. Veliki pozdrav!